present Minister Krstičević with the certificate of honor. Moram se zahvaliti US Army War College-u na izuzetnom iskustvu koje mi je pružio u profesionalnom razvoju kao mladom hrvatskom časniku. Ovo je ogromno priznanje za mene, za Hrvatsku, za pobjedničku hrvatsku vojsku. Povratkom ovdje na ratnu školu Sjedinjenih Američkih Država vratili su mi se sjećanja na jednu od najboljih godina u mojoj vojnoj karijeri, na vrijeme punog entuzijazma, učenja, rasta, na priliku za raspravu sa nekih od najvećih vojnih mislioca, lidera Sjedinjenih Američkih Država iz drugih država svijeta. I moja godina na ratnoj školi zaista je potvrdila kakav je izvor snage međunarodna suradnja u modernom globalnom društvu. Sjedinjene Američke Države su ključan saveznik i partner Hrvatske u području obrane i sigurnosti. Moje školovanje ovdje mi je dalo novo znanje o strateškom upravljanju, o donošenju odluka i vidite da ovo znanje i sada na ovoj dužnosti ministra obrane koristim za razvoj pobjedničke hrvatske vojske.